kroz program Otac domovine misli na hrvatski narod i hrvatsku zemlju, odnosno domoljublje i rodoljublje, davajući pravaštvu pečat jedinstvenosti u odnosu na druge ideologije. Starčević teži izbjegavanju nametanja takozvanih primjera dobre prakse iz drugih. Za Starčevića su narod i pojedinci i pojedinac bili jedno. U tome vidimo njegovu i socijalnu, ali i nacionalnu osviještenost. Upravo takva osviještenost jedan je od temelja na kojoj možemo izgraditi zdravu i prosperitetnu program. Kao takav treba biti smjer, a alat će u taj smjer unijeti hrvatski narod koji ima znanje i vještine potrebne da izvedemo Hrvatsku na put po kojem su generacije. Starčević je težio skidanju okova s ruku i nogu seljaka od strane feudalaca. Danas mi težimo skidanju okova koje je hrvatskom narodu nametnula bankarska elita. Starčević je težio samostalnoj Hrvatskoj, mi smo u proteklim godinama koketirali s regionom zahvaljujući vlasti koja nas vodi. Starčević je težio slobodi tiska, a danas smo izloženi najpodmuklijim lažima pod okriljem nove istine i nove pravednosti gdje se pojedini mediji vode onom Gebelsovom, ponovišu laž 10 puta, ona postaje... Stoga smo mi u našem programu zamislili osnivanje Hrvatskog stambenog fonda koji će voditi projekte gradnje javno-najamnih stanova. Cilj projekta je da se omogući ljudima da dođu do stana, znači do najma stana, gdje bi na osnovu toga imali sigurnost stanovanja. Nikakva davanja nad jedinom nekretninom koja služi isključivo za stanovanje ne mogu se naplatiti. Znači u kvadraturi od 35 metara kvadratnih za nositelja kućanstva i za svakog sljedećeg člana kućanstva po 10 metara kvadratnih. Tu su još i mjere koje smo predvidjeli, znači uvođenje registra beskućnika u Republici Hrvatskoj, metoda relativnog limita na kamate, zabrane ovrhe nad osobama koje primaju minimalnu plaću, uvesti moratorij na postojeće ovrhe za osobe koje imaju minimalnu plaću i povećati ovlasti pučkog pravobranitelja. On je pučki pravobranitelj i znači treba braniti puk, treba braniti narod. Znači smanjiti upravne pristojbe za osobe u nepovoljnom položaju. Češće s trudnicama i dojiljama. Treba im osigurati beneficirani radni staž za žene na porodiljnom dopustu. Izrazito ih pravno zaštititi. Majkama na bolovanju zbog bolesti djeteta do djetetove 3. godine isplatiti 100% plaće na teret HZZO-a. Podignuti važnost predškolskog odgoja na nacionalnu razinu. Podignuti razinu minimalnog standarda. Znači sva djeca u Hrvatskoj, u Republici Hrvatskoj imaju pravo ići u vrtić pod istim uvjetima. Jer smo mi svi jednako vrijedni, bez obzira gdje stojimo, u kojem dijelu Republike Hrvatske. Da li smo mi ovdje u stanju reći u godini dana buduće vlasti napravit ćemo propise, ajmo ih ne mijenjati poslije toga 3 godine. To je ono što poduzetnici očekuju što žele. To je zapravo ono čega se ja kao poduzetnik, vraćam se na mojih 30 godina iskustva u tome, promijenio se propis, nisam ga pratio, pa je došla nekakva inspekcija, pa hop, za nekakvu sitnicu, nekakva kazna ili ne znam što drugo. To mi treba stati u kraj. Država, prijatelj, poduzetnik, vratimo se na onaj naslov. Imamo postojećeg poduzetnika, obrtnika, koji je zbog tržišnih okolnosti došao u blokadu od 20 ili 50 tisuća kuna. Često puta i ne svojom krivicom. Tržišne okolnosti, veliki kupac ili liničare predstečajne nagodbe su dovele do posljedice da mali nastrada i on je ostao blokiran. Pa njemu država treba pomoći, ako treba ući mu u suvlasništvo za iznos blokade, deblokirati ga kao gruda snijega, on će narasti. Država mu treba pomoći, njemu treba pomoći, to je politička opcija. Država nakon njegovog stajanja, ponovog stajanja na noge, izlazi iz suvlasništva, prodaje svoj udjel i stvara novac za nove takve slučaje. Mladi, završio fakultet, ima dobru ideju, tata i mama mu možda nemaju 10 ili 50 tisuća eura da taj mladi čovjek razvije svoju ideju. Preostaje mu ili napustiti Hrvatsku ili doći u
Hrvatsku banku koja nema razumijevanja za takav novi projekt. Opet funkcija s našim start-upovima, funkcija HAMAG-a, BICRA i svih potpornih institucija koji u tom trenutku moraju ući sa svojim kapitalom, ili je dovoljna ideja, ući sa svojim kapitalom, voditi brigu o tom mladom čovjeku, mladom poduzetniku, staviti ga na noge, država mu treba voditi staklena vrata. Koliko puta ste došli pred negdje određenu instituciju i čekate da neko popije kavu, da vi dođete na red. Jer vrlo jednostavan potez koji je širom svijeta primijen, odnosno vidio sam na više mjesta širom svijeta, pa staklena vrata, vidi se šta ko radi. Ubrzala i spriječala korupciju. Jeftino i efikasno. Što se tiče samih otoka, dodatno su u težoj položaju s obzirom na svoju prometnu izoliranost. Naši otoci nisu prometno dobro povezani ni dan danas. Tako da dodatan taj moment kad je pitanje da populacija definitivno utječe i prometna povezanost. Nezaposlenost naravno, jer jednostavno ono malo gospodarstva, industrije što je bilo na otocima, plus poljoprivreda, stočarstvo, turizam, ribarstvo, to je sve malim i neznatnim predlaganjama. Da bi bilo jako dobro definirati otoke kao turistički brend i time odrediti i primjenu stope PDV-a kao na turizmu, na otocima. Da bi to bila jedna od mjera koja bi značajno okrenula neke stvari pozitivno. Poljoprivredno gospodarstvo za trenutno imaju zemlju zakupu po starom zakonu, omogućiti prednost pri kupnji zemlje ukoliko su tu zemlju stavili u funkciju. Ograničiti rok stavljanja zemlje u funkciju poljoprivredne proizvodnje, ustaviti pravilnike i ostalih javnih poduzeća i agencija sa zakonom, imate slučajeva da dobijete od države u zakup državnu zemlju, da na njoj radite poljoprivredu ili poljoprivredna zemlja, onda odete u Hrvatske šume pa vam ne daju da je raskrčite. I tako dugo. Privatna zemlja koja nije u funkciji proizvodnje, uvesti porez na neobrađenu zemlju, zakonom omogućiti zakup zainteresiranima u naknadu, normalno ne birajući vlast. Na ovaj natječaj koji se sad pojavio, imamo oko 150.000 registriranih poljoprivrednih gospodarstava u Hrvatskoj, od toga 80.000 poljoprivrednih gospodarstava ne može se prijaviti na natječaj, jer natječaj tako raspisan. A drugi problem je što im treba pomoć u pripremi. Dosadašnje ponašanje u agenciji i ministarstvu je nedopustilo, jer se osjećalo veće zadovoljstvo kad su odbili projekt nego kad je prihvaćen. Kao da dobivaju plaću po odbijenim projektima, a ne po ostvarenju projekata i povećanju poljoprivrednih proizvodnje. Treba omogućiti kreditiranje svih projekata koje se financiraju kroz EU fondove, a odobreni su preko agencije za plaćanje, jer su svi ti projekti prošli financijsku analizu. Za osiguranje koristiti zemlju, objekte i mehanizaciju. Za kredite osigurati povoljne kamate u skladu sa visinom kamata u EU za slične projekte. Današnji program kreditiranja poljoprivrede koji prezentira HBOR sa kamatama 3 do 8%, ljudi dragi, nema te poljoprivrede koja će s 8% biti profitabilna. U Njemačkoj su kamate na traktore i opremu 0 do 0,3%. Tako velikim firmama i firmama koje imaju više od 500 hektara, da li su to 500, 400, 700 hektara, poticaje za izravna plaćanja na površinu ne bi trebalo davati. Zbog čega? Ako hoćemo razvoj sela i Hrvatske, znači trebamo omogućiti manjima da imaju bolje uvjete. Znači, kategorizirano raspodijeliti poticaje na do 10 hektara, do 50 hektara, do 100 hektara, do 200 i tako dalje. A zaštita okoliša je i prioritetna politika Europske unije. Najvažnija područja za financiranje to su takozvani strukturni fondovi koji su otvoreni od 2014. do 2020. I vidite da budžet tih fondova iznosi preko 100 milijardi eura. A ta su sredstva namijenjena gospodarenje komunalnim otpadom, vodoopskrba i odvodnja, zaštita okoliša prirode kroz mrežu Natura 2000. Mi smo napravili neki mali iskorak, jer se nešto počelo pričati, ali nismo to toliko se odmaknuli u realizaciji tih projekata.
da se na razini županija otvaraju centri za gospodarenje otpadom. Tu Hrvatska ima jako velike mogućnosti, povući jako velika sredstva. Nažalost, mi imamo vladu kakvu imamo, jednu inertnu, uspavanu i tako dalje. Nema niko da pogura te projekte i da pripremi i da otvori prostor lokalnoj zajednici da aplicira na te projekte. Novom suvremenom školom mi moramo omogućiti svim korisnicima život dostojan slobodna i demokratska čovjeka koji će kroz školu živjeti svoj stvarni realni život. Škola možda ne može svakom učeniku pružiti sve ono što mu roditelji ne mogu omogućiti, ali sigurno ne smije sudjelovati u socijalnoj diskriminaciji kako to danas radi. Za ilustraciju ću uzeti primjer škole 21. stoljeća koja ima pametnu ploču, androidne uređaje, školske kabinete, športske dvorane, a s druge strane imamo školu čiji učenici s radošću dočekuju bibliobus koji će im donijeti knjigu i koji će oni posuditi jer u njihovoj školi knjigu posuditi ne mogu. A taj običaj podsjeća nas na srednjovjekovne putujuće učitelje. E vidite onda 21. stoljeće i srednji vijek, a sve u jednom vremenu prisutno u jednoj državi i u jednom sustavu.